po vama koji dobe odluke, koji se stavak 7. članka treba kontrolirati? Pa dakle ovako, kao prvo mislim da tko je u pravu će na kraju vrlo moguće odlučivati i Ustavni sud. Odnosno o načinu interpretaciji određenih stavaka članka 7 na novonastalu situaciju koja je novonastala u smislu od kad imamo Ustav Republike Hrvatske, a ta novonastala situacija tiče se toga da smo mi sada članica Europske unije i da se zapravo cijela ova odluka vlade temelji i na odluci Europske unije da pokreće misiju vojne pomoći Ukrajini. Dakle, moramo uzeti u obzir da se ovdje ne radi o autonomnoj nekoj sui generis odluci hrvatske vlade, već se ona temelji na odluci Europske unije čije smo članica. Druga stvar je da kada gledate stavke članka 7, moramo razlikovati situacije kada oružane snage saveznica ulaze u Republiku Hrvatsku, kada naše oružane snage izlaze i odlaze na teritorij druge države i jedno i drugo u smislu vojnog djelovanja, vojnog djelovanja i stavke, dakle stavak 7-8, koji govore o tome kada naše oružane snage izlaze ili oružane snage saveznica ulaze, a na vojnu obuku. Dakle, to su različite stvari. U tom smislu, ja sad govorim isključivo u svoje ime, ja mislim da je primjenjiviji su stavci koji nisu navedeni u odluci vlade, a tiču se vojne obuke oružanih snaga koje iz zemalja saveznica dolaze na obuku u Republiku Hrvatsku. Naravno, tu imamo i problem pitanja tumačenja saveznice. Ja? Obično pod saveznicama u vojnom smislu smatramo one zemlje koje su članice vojnih saveza koji smo i mi primjerice NATO-a. To u ovom slučaju nije tako. Međutim, s druge strane, Ukrajina je zemlja koja pristupa Europskoj uniji i s obzirom da se radi o odluci Europske unije, možda bi u nekoj interpretaciji tako to mogli smatrati, ali kažem, onda se ponovno ne primjenjuju stavci koji uključuju Sabor, nego samo oni stavci po meni članka 7 koji uključuju odluku vlade uz su odluku, odnosno potvrdu pozitivnu predsjednika Republike. A napomenut ću da smo mi juče izašli sa inicijativom koja zapravo mijenja sadržaj toga šta je obuka i koji bi mogao zapravo nas izvući iz ove situacije. Mi smo juče predložili da ono što Hrvatska daje kao obuku i pomoć Ukrajini bude sadržano u obliku civilne pomoći, odnosno civilnog djelovanja. To uključuje pomoć oružanim snagama, ali u civilnoj komponenti. Razminiranju, organiziranju pomoći interno raseljenih osoba, organiziranju humanitarne pomoći, zbrinjavanju ljudi, humanitarnoj pomoći itd. To su sve one komponente gdje Hrvatska, nažalost kažem, ima jako iskustvo, gdje imamo stručnjake i gdje imamo zapravo i institucionalne kapacitete koje možemo staviti u tu funkciju i na taj način pomoći. U smislu vojne pomoći, to i vojni stručnjaci kažu, ne govorim ja, mi ne možemo pomoći puno jer na kraju krajeva niti vrsta oružja, niti načina djelovanja nije ona za koju Hrvatska u ovom trenutku ima kapacitete. S obzirom da se radi o europskoj misiji i u kojoj su uključene sve zemlje članice Europske unije, pa hajmo se onda tako rasporediti. One zemlje koje imaju te vojne kapacitete radit će vojni dio obuke, a mi ćemo raditi ono gdje mi imamo, a to je civilni dio obuke. Ma što ako se to ne uklapa zapravo u ovu cijelu misiju, kako je ona osmišljena i... Eto, nije točno. Nije točno, jel ste čitali odluku? Eto. Dakle, odluka o misiji, ona se zove odluka o vojnoj pomoći Ukrajini, koja specifično navodi trening i obuku u području razminiranja, humanitarne pomoći, organiziranja na terenu itd. Specifično vam to piše upravo u samoj odluci. Meni se čini da je problem u Hrvatskoj što niko tu odluku koja je osnovna, od koje je sve krenuo, nije baš čitao. Ja? Dakle, civilna komponenta je tamo itekako naglašena. Ona se daje... To je civilna komponenta, to što ste sad rekli. To je zapravo već uključeno. Banožić govori da je zapravo upravo ovi moduli koji ste vi spomenuli, da su uključeni. Gledajte, to je komponenta koja se tiče djelovanja koja nisu izravno vojna djelovanja na terenu i koja uključuju neke druge vještine, neke druge ljude, neke druge kapacitete
koje, ponavljam, Hrvatska ima. Mislim da bi na taj način mogli i razriješiti ovu dilemu. Da? S druge strane, ako se ona ne razriješi, i ako i ministar Banožić ustraje na ovome što govori i vlada na ovome što govori u samoj odluci, ono što će se dogoditi je da će ta odluka vjerojatno doći na odbor za Ustav i Poslovnik, gdje ćemo mi tražiti da se donese odluka o interpretaciji tog članka Ustava, i onda, ako je ta interpretacija takva da nije u skladu sa Ustavom, tražit ćemo naravno da o tome odlučuje Ustavni sud i neka zapravo on, jer je jedini nadležan, interpretira kako se članak 7 primjenjuje u situaciji kad Hrvatska više nije samo Hrvatska, nego je dio Europske unije. Jer kažem, bitan element u ovome je da se radi o odluci donesenoj na razini Europske unije koju mi samo provodimo. A mi odlučujemo u kojem kapacitetu i gabaritima ćemo ju provoditi.